Što mi žele reći za moj život, kako će se to razvijati, kako to ide dalje u mom životu? Ako se to pitate, onda ste dobrodošli na mom YouTube kanalu Jana Mystic, ja sam Jana. Sve vas srdačno pozdravljam, volim vas puno, želim vam sve, sve najbolje. Želim vam puno snage, ljubavi, sreće i zdravlja. Hoću vam nagovijestiti jer moja energija je nekako jako pala, da u buduće vrijeme će biti manje videa jer se ja trebam oporaviti, malo sam iscrpljena i to je razlog zašto neće sada biti toliko videa svaki tjedan. Vidjet ćemo kako će biti drugog tjedna. Za ovaj tjedan ne znam ako ću vam još staviti jedan video jer stvarno se osjećam jako, jako umorno. Za drugi tjedan ću makar pokušati 1 do 2 videa i onda ćemo vidjeti kako će ići dalje jer sada imamo i portalne dane koji imaju jaku energiju i to sigurno isto umara. Imat ćemo danas 3 grupe. Ja ću opet staviti danas karte, kome se sviđa, kome ne. Prva grupa je obitelj. Druga grupa je pritisak. A treća grupa je jedan put i neizvjesnost. Možete pogledati sve 3 grupe ako želite, inače odlučite se intuitivno za jednu. Evo vam ovdje, mislim da sada to dobro vidite. I za vrijeme koje nema videa, pogledajte ispod ovog videa, imate link za moje kanale. I onda možete pogledati ona videa koja do sada još niste vidjeli. Idemo na čitanje. Da vidimo što ima ovdje. Ovdje imamo, smo tome da mislimo na dobro naše djece u budućnosti. Ovdje mislimo na neke dobitke, uljepšanje, poljepšanje, što se tiče ili djece ili novog početka. Ima ovdje jedna osoba ili otac vaše djece ili neka druga osoba koja je imala u prošlosti neku vezu ili sa vašom djecom. Ako nemate djeca, onda uvijek novi početak. Ova osoba misli na vas, na dobar ugled i na vašu sreću. Ova osoba koja je pored vas, ispod vas, ona je, to znači ako je ispod vas, ona je jedan dio vašeg života. Nekako se utemeljila u vašem životu. To ne znači da morate biti zajedno. Bilo je ovdje nekih komplikacija zbog ovog novog početka ili djece. U prošlosti. Vi puno razmišljate o tome kako da sredite ovdje vaš dom. Mislite na vaš dom, na ugled, kako da budete uspješni. Ne vidim ovdje promjenu, ali nešto kao da hoćete nešto bolje napraviti, da hoćete nešto, za sada još ne vidim sredinu.
da hoćete nešto bolje napraviti, da hoćete nešto uljepšati, da ima veću vrijednost. Trebate samo paziti ovdje u budućnosti da vam se ne promijene stvari. Jer ovdje vidim da će ovdje doći do preokreta. Doći će do preokreta zbog neke osobe koja nije bila iskrena, kažemo tako. Doći će ovdje do preokreta i to vam je već skoro pred vratima. Izgleda da ta neiskrenost ili laž ili prevara se još nije desila, ali desit će se, dogodit će se i to će onda voditi do preokreta i vodit će do nove situacije. Nad vama je obitelj, to znači izgleda da ste ovdje jedna osoba koja ima svoju obitelj, koja ima svoju djecu, koja gleda na to kako da produži dalje. Ako niste ta osoba koja ima djecu, već ima obitelj, onda razmišljate o tome da napravite obitelj. Ovdje se radi o tome jednostavno da je za vas najvažnija stvar da imate jednu sretnu obitelj, da imate vaš ugled, da imate vašu sreću. Ovdje ima neka osoba, kao što sam rekla, ispod vas, već je ima i gleda na vašu sreću, ali tu ima nekih prepreka. Vidim ovdje neke nove ljubavi za sada, ali ne vidim niti za sada da ovdje ima smisla nešto sa tom osobom još jedan puta početi, jer će ovdje opet doći do prepreka. Sreća je ovdje u vezi sa tom osobom. Ne sviđa mi se jer su se počele opet karte i energije mijenjati, jer ovdje s jedne strane kaže ovdje je sreća u jednoj vezi, ali ovdje dolazi do prepreka i dolazi do blokade. Da vidimo kakve su to prepreke. Te prepreke su da nešto će doći u pokret. A što je to što dolazi u pokret? Nešto što se do sada nije kretalo, što je zaustalo, što je blokirano, doći će u pokret i neka nesreća koja vam je izgledala velika nesreća i da se više ništa ne da spasiti, ovdje će se pokazati da nije tako strašno. Opet još jedan puta, ovdje dolazi nešto u pokret. Da vidimo ovu osobu malo, koja je ta osoba, jer ne sviđa mi se da je na njegovom njezinom putu su ovdje neke prepreke i da se ta sreća najprije otvara i onda se opet blokira. Pazite, ako vam se vraća neka osoba iz vaše prošlosti sa kojom ste već imali neku dužu vezu, sa kojom ste već imali možda jedan život, ako ćete još jedan puta to početi. Da vidim o čemu se radi ovdje u ovoj osobi, što ona želi od vas, jer ona vidi, misli na vas, na uspjeh, na duge staze, na sreću, ali što želi?
će vas nagraditi? To je neko sa kim ste se rastali ovdje i opet ima neke snove sa vama i vaša osoba. Ova osoba vas želi nagraditi, želi vam donesti neke darove i hoće vašu situaciju koju imate sada izgledati, ovdje se desila neka prevara ili rastava sigurno da, ali ovdje se radilo i o nekoj prevari i ova osoba bi željela novi početak sa vama. To vidimo. Neće mi reći ko je to. U kome se radi ovdje? Ta osoba. Ko je to iz vašeg života? Ovdje je bilo puno žalosti. Ovdje je bilo puno... I sa poslom, i oficijalno, i bolesti. Šta ja znam? Ko je to? Ovdje ste imali stvarne probleme. Imali ste velike probleme, to već pokazuje i ovdje dole sa tom osobom. Otišli ste, prevareni ste i pazite. Kod nas se kaže ovako, ko vas je jedan puta izdao, nemojte mu dati drugu priliku jer će vas opet izdati. Otprilike o tome se radi ovdje. Jer ako vaša osoba da misli na to da još jedan puta napravi novi početak, opet ćete izaći tamo gdje ste već jedan puta bili i onda će doći do jednog preokreta. Da li ćete se vi opustiti? Ćete o tome razmišljati. Pazite što, kakve ponude dobijete i što ćete razmišljati. Jer to će za vas izgledati da bi ovdje mogli doći do nekog uspjeha. Moram reći da ovdje karte ne otvaraju puno, da nam ne govore puno samo o jednoj osobi. Da je to sve nekako prolazno i da će ovdje još biti briga zbog nekog putovanja. Valjda ovdje bi se moglo desiti čak i da se ovdje desi kod vas neka prevara u poslu i da povodom toga bi bili pred jednim preokretom koji će vam donijeti brige i razmišljanja o tome da idete daleko od tamo gdje ste sada. Ovdje mi izlaze putovanja. Čemu se radi ovdje gore? Ovdje se radi o jednoj osobi koja bi mogla vaš čitav život okrenuti iz jednog trenutka u drugi naopako. Ova osoba kako osjeća za vas? To je nešto što ne može biti. Ta osoba nije za vas. Negdje ima neka osoba koja je već u vašem životu,
Ili ste se rastali, rastavili, može biti neko sa kim ste ne htjeli novi početak, može biti da je vaš muž prošli, može biti da je neka veza iz prošlosti. Vi izgleda da već i mislite nekako na neko poboljšanje, da vidimo kako misli, kako osjeća ova osoba za vas. Ova osoba traži, gleda za vama, hoće znati kako ste, gdje ste, kako osjećate, i predomišlja se, hoće znati više. Kako vi osjećate za tu osobu, da dođemo na jedan kraj? Vi ovu osobu poznate dobro i znate ju da je to je nešto kao sudbinska veza. I stvar je u tome da su ovdje velike poteškoće i da bi trebalo ići jednim opasnim putem da se izađe iz svih poteškoća kojih već ima ili ako je ovdje koje ćete imati. Da vidimo što vam preporučuju anđeli. Što vam preporučuju anđeli? Vaši anđeli kažu da dobro pogledate prije nego što se borite za nešto. Vaše borbe ili vaši ciljevi koje imate, budite strpljivi. Vi ne znate što se stvarno dešava oko vas i trebat ćete tuđu pomoć. I prije nego što počeli idete u neku borbu ili nešto hoćete osnoviti, pogledajte najprije kuda taj put vodi. Ako je novi početak ovdje, ako se radi o tome da ostavite sve iza sebe, onda idite na novi put. Ali opet, budite oprezni, pogledajte kakav je to put i kuda vas vodi, jer imate taj pregled. Ako hoćete ostaviti nešto iza sebe, znajte da će pred vama nešto biti novo što još ne znate i ne možete pregledati, jer ćete biti tamo u neizvesti. To vam je to za ovaj puta. Želim vam puno sreće, puno zdravlja. Pazite na vašu osobu iz prošlosti. I pazite na sebe. Volim vas puno. Doviđenja. O čemu se radi ovdje? Ovdje ima nekog razmišljanja prije. Ovdje se misli o nekim dobitkima, o nekom novcu, o možda o nekom putovanju, o nekim promjenama ili da vidimo što će još ovdje doći, neka hitna situacija iz prošlosti. Ovdje će doći do susreta, do razgovora. Neka druga osoba iz prošlosti je ovdje umiješana. Da vidimo kako to izgleda. Izgleda da ovdje jedna ozbiljna starija osoba bi mogli saznati da je umrla. To je neka osoba, morala bi biti muška osoba. I ne mora biti neko... To bi mogla biti neka osoba
Oj, oj. To je neka osoba iz vaše prošlosti gdje imate jedno ljubavno razočaranje. Ne vidimo ovdje da će vas to pogoditi. Izgleda da je ova osoba dosta daleko u prošlosti. Zašto se uvijek ovdje javlja? Ovdje bi moglo biti da je to i neki stric mi je došlo prvo, su mi rekli, ili neki stric, neki ujak, možda čak i otac gdje niste imali dobar odnos, ali taj čovjek je imao novaca. Ovdje bi se moglo raditi da dobijete neko nasljedstvo i da dođe neka vijest u vezi toga. I osim toga, ovdje izgleda da, da se radi u nekom starijem paru. Gdje ćete saznati o smrti. Sada razmišljam, moglo bi biti ovdje, pokušavam čuti jer ovdje ima i nekog razočaranja, nešto je tamo bilo. To znači za tim osobama niste imali dobar odnos ili ste imali uvijek osjećaj da vas ne vole ili ste se posvađali ili su bili protiv vas. Neko je to gdje ne vidim da teku neke suze ili neka žalost. To vam je najprije to što vam mogu reći. Nad vama je, vi ćete gledati na jednu dobru vezu i zbog ove vijesti koju ćete dobiti u vezi ove osobe izgleda da ćete trebati neočekivano ići na neki put i trebat ćete riješiti neke stvari, neke oficijalne stvari koje su to uvijek. Izgleda da ćete nešto dobiti od tamo i da se to mora riješiti sa odvjetnikom, bilježnikom, ne znam gdje da se to nešto mora upisati, jer ovdje imamo susret u vezi novca, oficijalno se susrećemo, pričamo i radimo. Vi ćete znati što je to. Onda, nakon toga kada to riješite, imat ćete i neki sastanak sa jednom osobom, izgleda ili je to vaša sadašnja osoba koju bi željeli ili ćete kod ovog, u vezi ovog posla što ćete imati sa ostavkom. Ćete ga upoznati. Mogli bi upoznati ovu osobu da je neki bilježnik, da je neki advokat ili kud saznam. Kakve su to brige? Imat ćete briga zbog toga, izgleda da ćete trebati ići na put i nekako vama to ne pogađa, niste baš sretni zbog toga, ali mogu vam reći da će se te stvari dobro riješiti i da ne idete na put. Da vidimo, gdje ćete ići ovdje na put. Gdje ćete ići? Nešto ćete ovdje izgubiti, ne izgleda meni to da ćete ići.
Meni to izgleda da ćete vi to nekako drugačije riješiti. Može biti, to znači ovo što ćete dobiti je dalje od vas. Nije tamo gdje stanujete, nije tamo gdje boravite. Da vidimo ovu osobu jer hoćemo znati i nešto za ljubav. Što se dešava ovdje, koga ćete sresti. Sresti ćete nekoga na koga ono nešto što više ne vjerujete. Kažemo ovako, da. Jer vidim da je ova osoba nekako, kada ćete sve riješiti, kada će se sve završiti, onda će se taj osoba pojaviti, jer je ova osoba dobra za vas. Jer je ova osoba dobra za vas. Ova osoba uzima žalost ili je prošla sama preko žalosti i više ne žali, ili vi više ne žalite, da li je to neko iz prošlosti. To je neko ko nije ljubomoran ili neko ko je izašao iz jedne veze u kojoj je bio i vi ste bili treća osoba i više niste sa tim računali. Da li vam se preporučuje ova osoba da se upustite sa njom u jednu vezu? Odmah su se tolike preokrenule, ha? Vidite, ovdje opet vidim ovdje jednu stariju ženu, starijeg muškarca koji padaju na kući. Nećete ići na put. I jer je ovdje nekako nešto zastaje i nećete ići u posjetu. Izgleda da ćete to pismeno nekako riješiti. Ja sam ali nešto drugo pitala, možda ne su htjele kartne tako odgovoriti da vam odgovorim ovo. Da li da se opustite na ovu osobu, da li je to ta osoba dobra osoba za vas? Interesantno što pada. Imamo portalne tage, imamo portalne dane i energije su jako teške. Ne znam ako ću ovaj tjedan staviti još jedan video i kada drugi tjedan, jer sam relativno iscrpljena. Dobit ćete vijest od ove osobe. Nekako još nije jasno ovo što će biti sa ovom osobom. Ova osoba, nekako vam moram reći, je netko koga bi htjeli valjda, ali nekako za sada još mislite da ne možete do te osobe doći, rastali ste se ili ova osoba se rastaje. Ovdje ste nekako u jednoj vezi koja je neprijatna, ali i ova osoba se vraća. Što je to danas? Svi se vraćaju iz prošlosti gdje smo imali problema i da li da ju prihvatite? Nemojte dizati puno nos. Pogledajte što vam ima za reći. Tako. Nemojte jednostavno odbiti i nema tome, jer ovdje se piše da ćete opet doći zajedno, ali vidim i ovdje da vi ćete to najprije odbiti i razmišljat ćete ako vi hoćete ovaj poklon da vam se ova osoba vrati. Vidim u budućnosti ovdje neki novi početak. Novi početak sa nekom romancom. I ovdje kaže da to uzmete malo više kao igricu, nemojte to uzimati tako ozbiljno.
jer onda ćete opet doći u vašu snagu i ozdravit ćete. Lijepo je ovo što vam kažem, da vidimo ovu osobu sada koja će vam doći u budućnosti, da li... Da, vidite, ovdje ima nekih razlika. To osjeća i vaša osoba, jer sam htjela znati što osjeća za vas. Osjeća da ima ovdje razlika, da ovdje ima ljubavi, ali jedan od vas dvoje to ne prihvaća, nekako je uvrijeđen ili povrijeđen ili kaže nemoguće, ja sam drugačiji od tebe, drugačija od tebe, ne možemo to naći, ali jedno od vas dvoje to ne smeta. Kaže, mene to ne interesira, ja tebe volim tako, kako je sve, takva kakva si, takav kakav si. I zato vam kaže ovdje isto, uzmite to malo kao igru, nemojte to uzimati tako ozbiljno, jer mogli bi doći ovdje do jednog lijepog novog početka. Kako vi osjećate za tu osobu, to vidim. Ne mislite vi nešto ozbiljno sa tom osobom, ali ipak kao da imate neki interes da ju pratite sa jednim okom, da hoćete znati gdje je, što radi, gdje se kreće, kako je. Da još vidimo ako ova osoba možemo očekivati da ima, da misli ozbiljno. Da li vaša osoba misli ozbiljno? Nemamo odgovora danas, ne znam zašto. Ovdje se radi o tome da vaša osoba si je uzela odmor, ona odmara i neće nam reći što misli, što želi, ali osjećaji su ovdje takvi da jednoga od vas dvoje to ne smeta, a vi to ne uzimate jako za ozbiljno. Što vam preporučuju vama, anđeli? Jednu preporuku, jedan savjet, molim vas, anđele, za ovu osobu. Pazite da ne idete na pravi... Tako smo daleko, da ne idete na krivi put. Naučite iz prošlosti, ako vidite da se ovdje dolazite, opet na ono staro okrenite. Nemojte se dati zavesti ići na krivi put, jer vi možete imati sve, vi imate već sve. Vama ne treba niti jedna druga osoba, niti ništa, vi već imate sve što vam treba za život, da ste sretni i da osjećate vašu ljubav. To vam je to za ovaj puta. Želim vam sve najbolje. Puno sreće, puno zdravlja, dobrih odluka do drugih puta. Volim vas puno. Da vidimo što se ovdje dešava. Ovdje je neko ko si pravi brige, razmišlja. Razmišlja o nekom, nešto raščišćava. Misli na neki susret, na neki susret koji bi bio oficijelan. Ovdje bi se moglo raditi da razmišljate o nekoj odluci, kao da se ovdje susrećete, moglo bi biti na sudu, na miliciji, kod banke, da se donese neka odluka, neka odluka oficijalna. I ovdje se i pravite ili ste si pravili brige u vezi novca. Ovdje imaju dvije muške osobe ispod vas.
Mogu vam reći da jedna od tih, oba dvije osobe se prave nekako brige za vas ili misle na vas. Jedna odluka će dovoditi do toga da idete u jednu dobru vežu. Biće ovdje sreća u budućnosti sa nekim dobitkom. Od nekih ćete dobiti novac, ali nećete ga pobijediti, nemojte se uopšte radovati. Taj novac izgleda da dolazi oficijalno nekako iz ili od vašeg posla, rada, na neki način ćete ga zaraditi, sasma oficijalno i inače ovdje, što bi još ovdje moglo biti, da si posudite, da razgovarate u poslu, da vam daju neki novac, jer ovdje ima nekih odluka u nekom sastanku koje su bolesne. Kao da ima ovdje neka bolesna vijest. Ali to je kratkotrajno, nije to za uvijek nešto što se bi sada trebali nekako uzrujavati ili biti straho. To znači, ako si pravite brige zbog novca, dobit ćete. Ovdje ima sreće. I moglo bi biti da vam ovdje neko pomogne iz prošlosti. Što se tiče ljubavi, vaša ljubav izgleda ide najviše vašoj obitelji. I ovdje bi moglo, ali ipak doći sa jednom osobom koja je starija, ozbiljna, ima iskustva, pravi si brige za vas, da ipak čujete ovdje neku vijest. Da idete ovdje u neku vezu. Ili da ide neka druga žena u neku vezu. Ovdje ima puno ljubavi od strane obitelji. Što se tiče ljubavi, da vidimo što će biti sa ovom osobom ovdje. Ko je to? Neko koga već poznate. To je nešto gdje još ne znate da li je to vaš dar ili je to gubitak. A šta je? Još se nije odlučila ova osoba. Nešto malo gubite ovdje, kaže. Žalosni ste. To znači, ovdje može biti da je neka osoba, radi se o nekoj osobi koja za kojom ste bili zajedno isto ili ste htjeli biti zajedno i onda se nekako izgubila i ta osoba sada misli na vas, da vidimo jer je ta osoba se preporučuje za vas. Ovdje ima ljubomore, ovdje ima očekivanja, ovdje ima čežnja, ovdje ima svašta. Teške energije. Rekla sam joj u jednoj drugoj grupi i ja ću prestati za jedno kratko vrijeme, valjda za 2-3 tjedna. Ako ću moći, ću staviti jedan puta, dva puta u tjednu jedan video, valjda na svaki kanal jedan.
jer sam iscrpljena i nekako imam utisak da mi treba hitno odmor. To znači, ova osoba, to je patnja. Da vidim je će izaći danas nešto pozitivno. Da li je će doći ovdje neka druga osoba što se tiče ljubavi? Sa kim ćete ući ovdje u vežu? Sa kim? Sa nekim sa kim ste se rastali. Nekim sa kim niste zajedno. Sa nekim sa kim ste, da li je to dobro za vas? Ja vidim da je to neki dobri pokret. Nije dobar pokret. Ostavite tog. Šta da vam kažem? Ovdje izgleda da vi za nekim, da za nekim ludujete ili žalite za nekim ko toga nije vrijedan. I da ovdje dođe opet do sastanka, opet izgleda da će to se, da će se to opet razići. Što ću reći? Ovdje ima problema, ovdje ima stvarno problema i to važnih problema, to su žestoki problemi. Vi funkcionirate više u vašim mislima zajedno nego kada ste fizički. Vi si oba dvoje izgleda mislite to sve lijepo i dobro, ali kada trebate ili kada ste zajedno, nekako nešto ne radi. Što je to što ne radi? Što je to što ne radi? Ovdje ima previše ovisnosti. Nekako ste zatvoreni, ili ovisite o vašoj osobi, ili uzimate tablete, droge, šta ja znam, pijete previše, pušite previše. I ova veza, novi početak i sve to što je, to vam je sve više u mislima, vaša fantazija, nego da je istina, da je stvarnost u ovom životu. Nekako mi se ovdje čini da mi kažu ovdje kao da je to netko tko više nije tu. Da vidimo ovdje ljubav vaše obitelji. Što će ovdje biti, što će ovdje voditi u vežu. Ljubav neke žene u vežu, na kući, u dobru vežu. Izgleda da bi vi ovdje, da vi ovdje imate više obiteljske ljubavi trenutno. I da imate tamo dobru vezu. Nego što se tiče drugih osoba. Da vidimo. Što vam žena reći ovdje? Ovdje izlazite iz zamka, iz pletka, nešto što niste znali, što ste trebali saznati, to ćete saznati. I što vam preporučuju anđeli da vidimo? Anđeli, dajte mi jedan savjet ovdje za ovu osobu. Ovdje se radi o tome da se ovdje radi o velikoj ljubavi. Ljubav koju imate u sebi, ali naučite iz prošlosti, nemojte raditi uvijek i ići uvijek na iste greške. Kada vidite da se nešto ponavlja, okrenite, idite drugim putem.
okrenite se jednostavno, kažete ne, to sam dosta živjela. I ako je takva ljubav, ljubav je dobro, u redu, ali ne treba mi to. Ne treba mi to. Jer ovdje izgledate imate već u prošlosti loša iskustva i da vas ovdje upozorava da kažu anđeli kada vidite da se ponavlja prošlost i vi ste već naučili i znate da je to loše, da nije pravi put, okrenite se, idite na drugi put. To vam je to za ovaj puta. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja, do drugi puta. Volim vas puno, doviđenja.